Zbog visokih ovogodišnjih temperatura te visoke relativne vlage zraka i ove godine detektiran aflatoksin iz inspekta Osječke kontrolne kuće koja se bavi kontrolom kakvoće roba i sirovina u silosima, skladištima i teretnim lukama navode kako su tijekom ovogodišnje berbe kukuruza obavili ispitivanja na više od 650 uzoraka na prisutnost mikotoksina. Većina ispitanih uzoraka je u granicama uredbe komisije o najvećim dopuštenim količinama kontaminanata u hrani za ukupni aflatoksin u kukuruzu koji se sortira ili drugačije fizikalno obrađuje prije uporabe za prehranu ljudi ili kao sastojak hrane. Mikotoksin DON nađen je u vrlo niskim koncentracijama osim kod kukuruza koji je ostatak roda 2014. godine izvijestili su iz inspekta upozoravajući kako su ovogodišnji klimatski uvjeti pogodni za razvoj plijesni roda Aspergillus, odnosno aflatoksina.